Evo, dragi prijatelji, ja se nalazim u selu Šancu. Vidite kako stepenice imaju i idu kroz jelku. Zamislite, evo ga. Evo ga tu malo izletište. To ima. Evo da se vidi ovdje lekovita voda. Imate ovdje. Eno lekovita voda. Eno je crkva. Gdje je crkva? Gdje je crkva? Tamo je crkva iz onog. Ovdje na sto. Klupica. Dole ima. Možete da dođete. Ima i ova biljka, ne znam kako je. I možemo da se vratimo dole. Ali vidite što je zanimljivo. Ima zidić. I stepenicama si lazite. Idete kroz jelku. Ovdje vode stepenice. I jedna je kaldrma. Eno ga neki traktorski put. Eno ga neki put gore u šumu. Sam čuo da ide reke, silne vode u Moravu.